hvala ti, učitelju sveti, Božji, što me primaš, meni se u miru posvećuješ i strpljivo me poučavaš. Sišao si s neba, postao ljudski potomak, zato da ja u tebi imam život, život koji ostaje, život za kojim toliko žudim. Već 3. put upravljaš mi riječ potvrde i smirenja, riječ sigurnosti i uvjerenja, zaista, zaista kažeš mi. Toliko želim poslušati i prihvatiti tvoju pouku o novom rođenju, o rađanju odozgora s neba, želim i ja da me kao osobu Duh Sveti rodi. Postavljam ti svoje pitanje nalik na tvoju majku na početku, već 2. put pitam kako. U to pitanje stavljam svoje rane, svoja drhtanja i nemire, svoj najdublji strah, svoju najdublju želju. Moje muke sjedini sa svojom svetom mukom, posveti ih svojim križem. Odgovaraš mi milosrdno, dobrohotno, ponajprije o prirodi koju prilično dobro poznam, govoriš mi o vjetru koji puše po svome. Iz tvojih usta spremno primam prijekor i lošu ocjenu, premda poučavam, ono najvažnije ne znam i propuštam. Ti, Gospodine, s Ocem i Duhom daješ svjedočanstvo o onome što motriš i poznaješ, a mi sa svojim farizejskim srcem ne prihvaćamo. Ako mi vjetar ostaje tajnovit i izvan mojih sila, koliko je tek Duh iznad mene, zato me podsjećaš na sveti zakon, na Božju riječ i na Mojsijevo djelo, najavljuješ da ćeš i ti po očevoj volji biti uzdignut. To je tvoja sveta žrtva, tvoj križ i uskrs i uzašašće, savršen prinos Bogu. Zato vjerujem da si ti moj Gospodin, zato ti se klanjam i šutim.